Hladno jutro u Splitu prije 32 godine donijelo je prijetnju, ali i žestok otpor. Biće mista za sve tonobile. Toni Cetinski nakon 16 godina oduševio Trogirane i njihove goste. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. U Splitu je obilježena 32. obljetnica obrane grada i razbijanja vojno-pomorske blokade ovog dijela Jadrana. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća za sve poginule i umrle hrvatske branitelje i civilne žrtve stradale u napadu na grad Split 15. studenog 1991. Počast su odali i učenici Tehničke i graditeljsko-geodetske škole i škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju Split. Ono što nas najviše žalosti ipak je manjak sadržaja o samom Domovinskom ratu u školskim ustanovama. 15. studenog posebni je datum za grad Split. Svečano obilježena 32. obljetnica obrane grada Splita i razbijanja vojno-pomorske blokade Jadrana. Dan je započeo paljenjem svijeće, polaganjem vijenaca za sve poginule i umrle hrvatske branitelje na Lovrincu i civilne žrtve koje su stradale u napadu na grad Split. Pa da, današnji dan je vrlo važan naravno za sve stanovnike grada Splita, Splitsko-dalmatinske županije, Republike Hrvatske, kad su hrabri branitelji, hrabri hrvatski vojnici razbili blokadu i pokazali svu bestijalnost srbočetničke agresije, jer jednostavno razarač koji je dobio ime po gradu, po kome je pucao i taktička grupa se zvala Kaštela, razarač Split, to je jednostavno pokazalo cijelom svijetu kakav je način ratovanja srbočetničke armije. A mi smo danas ovdje naravno da se poklonimo svima onima koji su dali svoje živote kako u tome danu napada, tako i u čitavom Domovinskom ratu. Pa današnji dan mi je ostao u sjećanju da je tada naš grad napadnut od bivše Jugoslavenske ratne mornarice. I naša hrvatska ratna mornarica im se suprotstavila i dobila tu bitku. Taj dan smo imali dva poginula i 7 ranjenih i nažalost najviše štete je napravio našem gradu razarač koji je nosio njegovo ime, a on se zvao Split. Uistinu, Hrvatska ratna mornarica je osnovana 12.9. i ona je, osnovali su je hrvatski dragovoljci, ona je jako brzo napredovala. Tako da je već, znači, 15.11. dobila tu bitku i potjerala tu Jugoslavensku ratnu mornaricu van akvatorija i u Boku i na Vis. Kod spomen obilježa spomeni želja na ratnom vatrenom položaju Kašljuni, u sudjelovanje učenika Tehničke graditeljske geodetske škole i škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju Split, nastavilo se obilježavanje 32. obljetnice polaganjem cvijeća i svijeća za sve poginule hrvatske branitelje i civilne žrtve Domovinskog rata. I naša udruga je organizator ove proslave. Ja sam kao profesor i taj dan baš i direktni sudionik tog napada i obrane, tako da sam malo više i, kako se kaže, ovaj dan mi je malo više, kako se kaže, budi uspomene i sjećanja, ali sam pored naših topnika branitelja, evo iz Trogira, Šolte, Brača, Sažirja, doveli smo ovdje i bojnu Frankopan iz Zagreba, to su prvi naši komandosi da zajedno uveličaju našu proslavu, a najvažnije je da učenici koji imaju majice za uspomenu, na kojima piše ime naše postrojbe, da im se ureže u sjećanje i da znaju da su ti branitelji bili obični ljudi kao i svi drugi, međutim 91. se stali na raspolaganje svoje domovini i borili se. Nažalost, neki su poginuli, mi smo ostali živi, ali zato ćemo uvijek se ovdje nalaziti i sjećat ćemo im se i odat ćemo im pijetet.
Učenici su istaknuli kako ih ipak u školstvu malo educirao po pitanju samog Domovinskog rata. I ovaj dan nas jako malo uče u sklopu povijesti i školskog kurikuluma, ali mi je stvarno drago što danas mogu biti ovdje, da se stvarno prisjetimo toga, prisjetimo šta se dogodilo i da znamo za što zapravo slavimo i kom trebamo biti zahvalni najviše da danas smo živi, zdravi u svojoj državi. Ipak imamo neke profesore koji su bili dio cijele obrane i koji su svoj život žrtvovali za nas i oni nas uče u tome, dovode nas na ovakva mjesta i uče nas zapravo tome. Polaganjem cvijeća i svijeća prvom poginulom pripadniku Hrvatske ratne mornarice Josipu Vraniću učenici su također odali počast. U ushitu bombastične vijesti o izgradnji milijuna kvadratnih centimetara novih garažnih prostora u Splitu nije nam bilo druge nego put pod noge i pravac Trstenik. Trsteničani će dobiti multifunkcionalnu garažu koja će na vrhu imati zabavne sadržaje, pa se nadamo iz jog za balote. Ako koja odleti na šofer šajbu onih parkiranih ispod, nema veze, sve za dobar punat. I eto, opet neki nisu zadovoljni. Ko bi narodu ugodio? Em ne vole renesansu, em ne vole luksus parkiranja, što bi ti li onda kolače namjesto kruva, kruva vrh pogače, shopping vrh garaže, istražila naša kolegica Nandi. Počela je izgradnja nove garaže na Trsteniku. Građani će dobiti čak 300 parkirnih mjesta. Njihove prve reakcije saznali smo danas. Ne samo Trstenik, nego cijeli grad pati, to je gorući problem i svaka izgradnja u tom pogledu mislim da je na mjestu. A taj prostor, inače par puta sam i sam slikao i slao na gradske službe, da zaista da tako stoji godinama neiskorišten garaža ili bilo šta, ali mislim da sad garaže su ono baš gorući problem u gradu i pozdravljam tu ideju. To je odličan projekt i trebali su davno to napraviti, nije loše, stvarno mi se sviđa. Kako su napravili, nije loše, stvarno. Trebalo bi biti izgrađeno idućih 12 mjeseci, a do tada će biti zatvorena do sadašnja parkirališna mjesta. Što mislite o tome? Pa to je isto odlično. Mislim, sve što je za unapređenje nas sviju, to je odlična stvar. Pa jesam, ono, mislim. Treba biti ono da auta se mogu parkirati, sa, ne znam, ono, jel? Da ima mjesta za parkiranje, ono, jel uvijek tražiš parkir, ne možeš ga naći, ono. Ili bude na večer puno ono auta, pa ne možeš ono, onda bolje ono. Pa znači, to je dobra stvar za kvart, ali evo sad nemamo di parkirati 2 godine. Vidit ćemo, tako su rekli za pothodnik. Pa je već više od godinu, ja mislim. To su trebalo davno napraviti. Ovo je sad kad Kaufland dolazi tu, onda su krenuli sa tim garažama i seli su nas bez... Ono, niti su obavijest stavili, niti ništa. Jednostavno smo išli ča. A inače je to trebalo davno riješiti taj problem. Gdje ćete parkirati umeđu vremena, sigurno da neće biti par? Pojmo. Vrtit ćemo se okolo Dinka Šimunovića. Vamo tamo. Potom smo Damira Barbira, predsjednika Kotara Trstenik, pitali o detaljima izgradnje nove garaže, te koliko je to financijska investicija, kao i druge pojedinosti. Gradnje garaže po mene u ovom trenutku najvažniji projekt na Trsteniku. Nakon što smo riješili niz projekata od braznih dječjih igrališta, od obnavljanja upravo ove ulice Moliških Hrvata, projekta pothodnika koji je bio tu od kad je ucrtan Trstenik, sad je na red došla i garaža. Riječ je o projektu vrijednom oko 7 milijuna eura u kojem ćemo dobiti 300 novih parkirnih mjesta za Papandopolovu ulicu u Splitu. I uz to ćemo riješiti jedan drugi problem. Na vrhu garaže će se raditi sportska igrališta kako bi se i sportska infrastruktura u Trsteniku dodatno obnovila i nadogradila, s čime ćemo na neki način riješiti sve važne kapitalne projekte na Trsteniku. No moramo zamijetiti kako ipak jedan dio će možda biti problematičan, a to je da će postojeća parkirna mjesta morati biti zatvorena tokom izgradnje. Kako to namjeravate riješiti? Pa mi smo poduzeli već moguće radnje. Unaprijed da to su ova mjesta koja su dodatno obilježena, znači 20 parking mjesta u okviru Trstenika i koja su u ulici Moliških Hrvata nadomjestila dio izgubljenih mjesta. A druga vam je, su mjesta, već smo u pregovoru sa privatnim vlasnikom parcele na Mertojaku, kod ambulante Mertojak, koji je vrlo pozitivan bio po tom pitanju. Ja sam uputio nakon razgovora s njim zahtjev gradu Splitu da ga kontaktira i to je u proceduri i mislim da ćemo na taj način nadoknaditi sva privremeno izgubljena mjesta. U konačnici dobit ćemo 300 novih parking mjesta, s čime ćemo riješiti kompletni problem parkinga u Papandopolovoj ulici, što je zaista velika stvar na Trsteniku.
Što se tiče drugih novosti vezanih za Trstenik, također tu ste spomenuli i sami pothodnik koji vas povezuje s kvartom Mertojak. Kad bi mogli očekivati njegovo otvaranje? O Splitu i parama s prvom gošćom vijesti dana. Poštovani gledatelji, gošća u vijestima Lidija Bekavac, splitska gradska vijećnica Hrvatske građanske stranke. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepo. S gospođom Bekavac uvijek rado podijelimo misli, slutnje, emocije i sve ono što nas čeka pred iduću sjednicu splitskog gradskog vijeća, ali ovo je double decker, znači dva u jedan. Savršeno, u čemu ćemo, dakle, mi i naši gledatelji sutra uživati u programu Televizije Jadran. Dakle, dvije su sjednice. Tako je, točno. Znači, prva sjednica je tematska. Ona se u biti, kratko rečeno, odnosi na potpore mladim ljudima, mladim obiteljima, socijalne potpore, gdje klub HDZ-a predlaže da se to unese u proračun. Nakon toga slijedi druga sjednica, odnosno redovna sjednica Splitskog gradskog vijeća, gdje je najvažnija točka rebalans proračuna. E sad, kad ja rečem rebalans proračuna, naši gledatelji vjerojatno postoje pitanje što to uopće znači, zašto je to bitno. Znači, proračun je najvažniji dokument za jedan grad, jer tu se planiraju svi njegovi prihodi i rashodi. Odnosno, mi moramo biti svjesni da je to naš novac, nas poreznih obveznika, i gradonačelnik je taj koji upravlja tim novcem. Što znači rebalans? Rebalans znači izmjena onog prvotnog plana. Prvotni plan se donosi krajem godine, znači on je donesen tamo u 12. mjesec za 2023. godinu i već smo imali jednu izmjenu, ako se naši gledatelji dobro sjećaju, to je bilo u mjesecu srpnju, kada se radila prva izmjena, odnosno rebalans proračuna, međutim ona je bila, ja mogu iskreno reći, samo kozmetičke naravi, jer se njime htjelo uvesti onaj famozni kredit koji će zadužiti građane grada Splita od 71 milijun eura. S time da u ovoj godini se planirao iznos od 11 milijuna i 663 tisuće eura. I sad, mi imamo jedan uistinu apsurd u gradu Splitu, gdje gradonačelnik grada Splita ima suvišak novca, 10 milijuna eura, i on ih oročava. Istodobno on želi dignuti kredit od 11,5 milijuna eura. Pa recite mi, tko bi razuman, da li biste vi ili ja u svojoj kući, da imate 10 tisuća eura, oročili 10 tisuća eura i dizali kredit od 11 tisuća eura? Jer da je to dobro, onda banke ne bi postojale. Mislim da svatko zna da je kredit i kamata na kredit je veća od kamata oročenja i gradonačelnik radi u korist naše štete, u korist štete građana grada Splita. Kada govorimo o rebalansu, koliko zapravo taj rebalans će biti udaljen ili drugačiji ili odmaknut od izvorne projekcije koja je trebala biti za ovaj vremenski period i što zapravo to govori onima koji planiraju gradske financije? Jer u jednom trenutku, koliko me sjećanje drži na prošlu godinu, razlika je bila u jednom trenutku, ako se ne varam, u nekakvim iznosima od 400 milijuna kuna ili se ja varam. Ne mogu se sjetiti, jer znam da je bila jedna velika razlika koja zapravo na neki način sugerira o tome znali se ili ne znali se rukovati s novcima koji su u proračunu. Pa evo možda jedna vaša observacija. Ono što želim isto tako razjasniti, proračun je planski dokument. U njemu se sve planira. Drugi dokument koji je vrlo bitan, to je izvršenje. Znači, što se uistinu realiziralo u odnosu na ono što se planiralo. Što se tiče ove druge izmjene proračuna, on se mijenja, odnosno smanjuje se za nekih 1,6%, što iznosi nekih 4 milijuna eura. I kada mi to gledamo površno, pa rekli bi, pa dobro, u odnosu na neki prvotni plan 240 milijuna eura, sad je planirana 236 milijuna eura, pa nije to značajno stupanje. Međutim, kada mi njega gledamo dubinski, gdje se on mijenja? Znači, planirane investicije se smanjuju u ovoj godini za 10 milijuna i 300. Ne gradi se ništa. Sve što se planiralo gradi se oduzelo. I planirano tamo u nekoj 2025. godini. Znači, to je neka čarobna godina, ali mislim da će biti čarobna za grad Split, jer i te godine ističe mandat gradonačelniku Puljku i on u peti mjesec prestaje biti gradonačelnik i neka druga vlast
će preuzeti to i mislim da će onda uistinu krenuti na bolje. Koliko u ovom trenutku ste vi uključeni, involvirani u izradu proračuna za 2024. godinu? Jel imamo kakve konture, obrise? Mi ih nemamo. Mi imamo samo, gledajte, proračun kao dokument planira uvijek 3 godine. Znači, tekuću godinu, to je 2023. sa projekcijama za 2024. i 2025. Tako ja mogu vidjeti što se planira u 2025. Međutim, proračun za 2024. godinu, onaj koji gradonačelnik planira, će biti vjerovatno u prosincu, znači za praktički neki mjesec dana, kada ćemo vidjeti te stvarne brojke koje on planira za sljedeću godinu. Međutim, ti planovi i realizacija su u disbalansu. Mi stalno vidimo neko planiranje, ali građani... A dobro, to je, svjesni da realizacije nema. Ja moram primijetiti da je tu dosta planova. Plan je za Žnjan, pa onda plan za 11.000 parkirnih mjesta, pa je plan za puste škole vrtiće, pa je plan za izgradnju na Korešnici, pa mislim da tu ne bi doteklo ni proračun Evropske unije, s obzirom koliko mi toga planiramo. Mislim, gdje, je li vidite vi tu negdje neku realnost da mi Splićani možemo reći ovo iduću godinu ćemo imati to, to i to? Jer mislim, ja razumijem listu lijepih želja, imam ih i ja bi helidrom na moje zgradi i u krajnjoj liniji ja bi podzemnu koju Split ima već 44 godine pa da proradi itd. A šta je tu realno? Realno je ništa. To vide svi građani grada Splita. Realno je to da ove investicije koje su planirane u iznosu 10.300.000 eura, realizacija nula. To je realno. S tim bi sad završili u ovom trenutku, bit će još prilike za razgovor. Ništa drugo, poštovani gledatelji, pratite dvostruku sjednicu Splitskog gradskog vijeća koja je na rasporedu sutra u programu televizije Jadran i tu ćete vidjeti uvijek spremno za konkretan prijedlog i konkretan komentar Lidiju Bekavac. Je li ovako ljudi na ulici kada se prepoznaju, kažu jeste li dobri kao vijećnici, jel postavljate konstruktivna pitanja i tako dalje? Pa da, prilaze mi ljudi, u istinu, to ste dobro rekli. I uvijek mi čestitaju da me slušaju, da mi je drago mene slušati i gledati, zato jer ja govorim kratko i direktno. Možda je to meni malo mana, ali nastavim u istinu da mi svi razumije neke pojmove koje se inače u nama redovne, da u istinu svi ljudi razumije što se događa sa gradom. Zato želim i pojasniti i simplificirati sve te riječi. Simplificirati. I to se meni sviđa ta izraz. Ja vam se zahvaljujem, pojednostavnit ćemo sve i simplificirati. Veselim se svakom budućem susretu. Poštovani gledatelji, nastavimo dalje s vijestima. Hrvatska glazbena zvijezda Toni Cetinski povodom proslave blagdana Svetog Ivana Trogirskog održao je dugo najavljivani koncert za pamćenje. Središnji gradski trg bio je jednostavno premalen da bi primio tisuće trogirane gostiju kojima će euforija i dojmovi sa sinoćnjeg koncerta još dugo ostati u sjećanju. Toni, evo nas u Trogiru na proslavi dana grada Trogira. Mi smo uživali, a što možemo reći s vaše strane? Sad sam znojan, ali to je onaj kao nakon treninga, ona neka serotonin. Ne. Sad sam serotoni Cetinski. Ne, ovo je bilo odlično. Stvarno se osjećam da nismo neko vrijeme se družili, da nas nije bilo dosta, ali da su ljudi toliko zapamtili, te čak iz 93. godine, pjesme 4. 8. Iz tih 90. sjetiti se nekih pjesama, sjetiti se nekih trenutaka dok smo mi tu žarili i palili takako svaki dan u nekom drugom mjestu u Dalmaciji. Svi zajedno i ta doba, da, sad zvuči nešto ovi starci se neće vratiti, vjerojatno neće tako u tom obliku, ali vjerojatno mladi imaju svoje neke kombinacije danas, ali bilo dobro. Dakle, da svaki taj koncert se nekako prisjetimo tih dana. Mi smo imali bazu u Rogoznici, u jednoj kući, bend i ja, tu smo živjeli cijelo ljeto i onda bi iz te baze išli na koncerte i stvarno smo bili svugdje, nema gdje nismo bili po Dalmaciji. A nismo sad bili zadnjih ne znam koliko godina dugo i sad moramo ispraviti tu pogrešku. Mislim da zapravo baš emocije proradi. Pjesme iz 90-ih, nove generacije znaju cijeli tekst. Da, nevjerovatno. Mislim, to je prekrasno. To je stvarno, ne bi želio zvučiti ono neskroman, ali ono stvarno fenomenalno ili lažno skroman, ne daj Bože, ali lijep osjećaj. Ja moram priznati kad vidim roditelje s djecom i da svi znaju nekako, ne znam, totalno sam lud ono, iz tog te faze ili ja sam zaljubljen ili... Ili zbog nje, neke pjesme iz tog doba, je fenomenalno kako to djeca su
prihvatila da im roditelji prenesu i to je dobar osjećaj. Evo, glazba danas, kažete, vaša, na pozornici vaša 14-godišnja kćer, skroz drugi uzor i skroz druga glazba, pa što reći, evo, što to oni kaže na ovaj smjer kojim idemo u glazbenom smislu? Bože me sačuvaj, pogotovo ih autotune bi zabranio zakonom. A za moju čer, ja nisam kriv, živjela u Švicarskoj, još uvijek krivi tamo, tako da ne mogu utjecati dovoljno na nju. Ali, a Bože moj, svaka generacija nešto svoje nosi, ali ja se još uvijek nadam da će prerasti tu muziku koju da trenutno slušaju i da će ići na nešto bolje. Svaki koncert vaš ne može proći zapravo i bez velikog Olivera Dragojevića. To je ono pjesma na kojima smo odrasli i koje trebamo čuvati i dalje. Da, i tako će ostati. Ja dokle god ću moći pjevati, ja ću se uvijek njega sjetiti. Sretni smo što smo živjeli u njegovo doba, ja, slušali te pjesme? Povlašteni smo što smo živjeli u njegovo doba, doba Vinka Coca, doba Masima Akija, Toša, mislim, stvarno smo povlašteni da smo imali sreću da živimo u to doba. Da. Poruka, naravno, za sam grad Trogir i gledatelje televizije Jadro. Ostanite ludi, pametni, a to je teško. I puno ljubavi svima želim. I blagdane, nekom budu najljepši blagdani vašim obiteljima, prvenstveno zdravlja. Hvala što. Hvala vam. Koliko posvećujemo pozornosti, pogotovo edukaciji mlađih na teme domovinskog i iz domovinskog rata, pogledajmo u razgovoru s našim drugim gostom dana. Poštovani gledatelji, u vijestima mi je drago pozdraviti čovjeka koji, umjetnika, ali prije svega domoljuba, koji svojim radom, svojim djelima otrgnjuje, da tako kažem, zaboravu i otkriva nam mnogo novih detalja koji su vezani za domovinski rat, za našu recentnu prošlost, prošlost koja nas još i tekako boli, koja nas još i tekako dira, i stoga mi je i čast i zadovoljstvo što je sa mnom u studiju i da možemo popričati o njegovim fantastičnim filmovima koje je radio. Dakle, Stipe Majić, Pipe, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo što ste s nama ovdje u studiju. Pozdravljam vas i naše gledatelje i hvala vam na poziv. Eto ga, gledatelji su i tekako zainteresirani za vas, ja to znam, ali sigurno su još više zainteresirani za vaše filmove. Jedan od njih, odmah na početku ću ga najaviti, je večeras u 19 sati u Žrnovnici, osnovnoj školi. Radi se o Bogdanovcima iznad zvijezda. Između zvijezda. Da. Ukratko o filmu. Pa simboličko i stvarno značenje naziva filma je odnos dviju strana. S jedne strane, pod znakom petokrake, je Bogdanovci su uništavani, paljeni, ljudi su ubijani, dok s druge strane Vinko Žanić, zapovjednik Bogdanovaca, je svoju grupu od 22 ljudi nakon 75 sati mučnog hoda i probijanja kroz te njive, kroz šume, došao na slobodu. U filmu progovara, to je dokumentarno igrani film, radili smo igrane scene, u filmu progovara 25 aktera obrane Bogdanovaca. Film je emotivan, mogu reći, ali također i prikazuje kroz pet napada, ključnih napada na Bogdanovce, pokazuje zapravo tu herojsku borbu koja se odvijala u tim danima obrane Bogdanovaca, odnosno Vukovara, jer Bogdanovci su zapravo malo mjesto koje je bila poveznica sa Vukovarom, i kad su pali Bogdanovci, bilo je neminovno i da će Vukovar vrlo brzo pasti. Kada govorimo o vama, o vašoj filmografiji, sigurno tu je dosta filmova. Ja ću možda evo napomenuti jedan koji na neki način je izazvao i dalje izaziva jako, jako puno emocija kod gledatelja, a to je film Glavu dolje, ruke na leđa. Tako je, da.
Tako da, taj film je polučio ogroman uspjeh, prikazan je i na nekoliko televizija i na nacionalnoj televiziji nekoliko puta. Ja sam pogotovo 2021. mislim dobio iz cijelog svijeta. Sam dobio čestitke na tom filmu jer je tada bila ogromna gledanost. Ali mada i drugi filmovi, ne znam, i Ispod radara i Bitka za Dubrovnik koji sam posljednji napravio, i pogotovo film scenaristice i redateljice Slavice Šnur, Otkrknuti od toga dana, je isto izazvao jako veliku, pobudio znatiželju kod gledatelja. To je film o poginuloj djeci u Domovinskom ratu. Evo, upravo smo ga prikazali isto jučer u Crkvi Gospe od Sitija. Teško je riječima opisati zapravo tu emociju koju je izazvao taj film i koji je i po svjetskim festivalima hoda i dobija nagrade i tako dalje, tako dalje. Točno sam vas to htio pitati, kako to da ste kao redatelj izabrali baš tu tematiku, kako to da se bavite s njom i kako se nosite zapravo sa tim teškim emocijama koje su kod svih ovih filmova? Mislim, tu se radi zaista o jako, jako teškim situacijama s kojima se susreće. Pa jeste, ja sam, s obzirom da sam ja sam branitelj Strpinske ceste, pa na neki način mogu kontrolirati emocije, jako teško je snimati, ali nekako smo se izvještili u dobijanju. Oko sebe imam sam veliki krug profesionalnih djelatnika, ne znam, od Dragana Ruljančića koji je 40 nešto godina radio na Hrvatskoj radio televiziji, koji je snimio nekoliko stotina dokumentarnih igranih filmova, koji je studirao kameru u Pragu, do scenarista, rasvjetljivača, to su sve mahom profesionalci, tako da a i ja sam jednostavno, ljudi imaju povjerenja u mene, s obzirom da sam možda i sam branitelj i jako studiozno pristupam ljudima kod intervjua i nastavim svaku sitnicu iz njih izvući, tako da, evo, tom sinergijom i ljudi koje snimam i cijele ekipe, zapravo dolazimo do takvih izjava ljudi koji nam se jednostavno otvore jer imaju povjerenja i na kraju krajeva filmovi su takvi kakvi jesu. Što vam je bilo najteže snimiti? I pogotovo mislim u emocijnom i ljudskom. Apsolutno, ovaj film o poginuloj djeci u Domovinskom ratu, mi smo obradili 8 tema roditelja koji su prepričavali te svoje strašne tragedije, kako su im djeca poginula, i to je stvarno jako i emotivno i jako teško snimanje. Prvenstveno već u startu na samo pitanje o djeci, to je poginulo i već krenu jaki izljevi tih emocija i onda je teško i snimati, pa smo na razne načine smo se, ne možete krenuti film sada sa plaćom neke gospođe koja plaće sa svojom djecom, pa smo onda smirivali situacije i tako. Uglavnom jedno teška tema, ali mislim da treba publici takvu temu prikazati. Da, treba biti otvoren prema toj tematici. Što u ovom trenutku pripremate, na čemu radite? Pa konkretno sada započeo sam snimanje Tenkisti Dalmacije, to je zapravo prijatelj Mario Franić je tenkista 4. brigade i on mi je pričao te dogodovštvine koje su oni, zapravo 4. brigada oklopno mehanizirana, doživljavala i jednostavno ne vjerujem da te teme nisu obrađene, iako se obrađene, ako su obrađene, jako su površno obrađene, tako da ću kroz igrane scene i kroz iskaze tih stvarno heroja dočarati publici zapravo tu svu strahotu rata i zapravo hrabrost tih pripadnika 4. brigade. Eto ga, ja vam se zahvaljujem na ovom kratkom razgovoru. Još jedan put najavljam, Osnovna škola Žrnovnica u 19 sati. Evo, u 19 sati pozivam sve koji su zainteresirani da pogledaju Bogdanovci između zvijezda. Između zvijezda. Mislim da je to i poučno i lijepo i da
nikad nije dovoljno sadržaja koji nas podsjeća na ono što smo prošli i cijenu koju smo platili da bi danas uživali i pričali što nam god padne na pamet i tako dalje. Dakle, uživali u najljepšoj zemlji na svijetu. To smo i tekako skupo platili. Heroji Trpinjske ceste znaju i tekako za to. Hvala. Hvala lijepo još jednom. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje s informacijama i svijestima. Poštovani gledatelji, bilo je to sa vijestima, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Vrijeme danas. Ujutro pretežno oblačno, mjestimice s kišom, a potom razvedravanje. Sjeverozapadni vjetar prolazno s jakim udarima. Navečer će duž obale zapuhati bura. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 15 do 20 stupnjeva. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka. Split 19, Kaštela 19, Makarska 20, Metković 19, Imotski 16, Omiš 19, Hvar 20, Supetar 20, Vis 20, Trogir 19, Sinj 17, Vrgorac 18, Zagreb 16. Vrijeme sutra. Pretežno sunčano, kasno popodne i navečer porast na oblake, u noći na petak lokalno moguća kiša, ujutro lokalno umjerena bura, a navečer jugo u jačanju. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna uglavnom od 14 do 19. Prognoza za sljedeća 3 dana. Postupno razvedravanje koje će biti izmjena mjestimične na oblake koja će prelaziti u sunčana razdoblja. Očekivane temperature zraka u četvrtak jutarnja 10, dnevna 19. Petak jutarnja 16, dnevna 17. Dok će u subotu jutarnja iznositi 11, a dnevna se očekuje oko 14. Prognoza sljedećih 7 dana. Pred nama je tipični jesenski tjedan, praćenom izmjenom pada temperature te obilnim oborinama. Temperature neće prelaziti očekivani 19 stupnjeva. Odbojkaški klub Ribola Kaštela će novu sezonu na međunarodnoj sceni otvoriti na prvom turniru Mevza Lige u Kamniku u Sloveniji. Odigrat će 2 utakmice. U srijedu, 15. studenog, od 20 sati protiv austrijske ekipe VCA Amsten, te u četvrtak, 16. studenog, od 19 sati protiv domaćeg tima Kalcit Kamnik. Glavni trener Ivan Rančić zbog zdravstvenih problema neće otputovati u Sloveniju, pa će kaštelanske odbojkaše voditi njegov zamjenik Almir Aganović. Želimo im puno uspjeha.